Hej, ako prodajemo fizičke proizvode, upravljanje zalihama zasigurno je jedan od većih izazova s kojim se susrećemo. Posebno danas, kada na tržištu svaki dan nedostaje veliki broj sirovina. Može se dogoditi da kupca već potpuno zagrijemo za kupnju, a kada posjeti web stranicu, utvrdi da proizvoda više nema na zalihi. Većina stranica nam u tom slučaju nudi mogućnost obavijesti me kad proizvod bude dostupan, što može biti dobar pokazatelj potražnje, no znamo da se samo najpredaniji kupci odlučuju za primanje obavijesti. Svi ostali će prilikom obnove zaliha lagano zaboraviti na nas. Zato možemo djelovati proaktivno i kampanjom Back in Stock sve kupce koji su proizvod pregledavali dok ga nije bilo na zalihi, te ih prilikom obnove zaliha obavijestiti da je sada pravo vrijeme za kupnju. Budući da nabava proizvoda može prilično oscilirati i ponekad u skladište dobijemo samo nekoliko komada, bilo bi dobro ograničiti kampanju ili je pokrenuti samo u slučaju velikih zaliha, na primjer 10 proizvoda ili više. Nadam se da ti ovaj trik s kampanjom Back in Stock bio koristan. Sljedeći put ću ti pokazati kako funkcionira algoritam za preporučene proizvode. Vidimo se!